Izostanak mjesečnice je negativna posljedica gubitka kilograma koju nikako ne želimo. Ako smo odabrali prerestriktivnu dijetu, odnosno nosimo premalo kalorija i nutrijenata, poremete se hormoni i zaustavlja se proizvodnja hormona potrebnih za ovulaciju. Cijeloj toj situaciji pridonosi i ako smo unosili premalo masnoća ili smo ih izbjegavali, a znamo da nam je potrebna odgovarajuća količina masti za normalno funkcioniranje hormona. Još jedna stvar uz prerestriktivnu dijetu koja može doprinijeti ovom problemu je da smo cijelu priču ubacili i previše vježbanja. Znači, ako potrošimo previše energije na aktivnost, trening i onda ne damo tijelu sve makro, mikronutrijente u dovoljnoj mjeri koje tijelu treba za funkcioniranje, može doći do raznih poremećaja, između ostalog do ovog spomenutog, a to je izostanak ovulacije, odnosno ciklusa. I zato stalno naglašavam da trebamo znati šta radimo i da trebamo pametno skidati kile jer lako poremetimo ciklus, a s time, ovisno koliko dugo radimo gluposti, utječemo i na plodnost. Iako želimo skinuti kile, trebamo hraniti tijelo i graditi ga, a ne samo fokusirati se na potrošnju i na trošenje. Zato žene, cure, pamet u glavu. I zato me obavezno zapratite za još savjeta kako pametno skinuti i zadržati kilograme.